U ime Boga, milostivog samilosnog, hvala Allahu, gospodaru svjetova i neka je Boži blagoslovna Mohameda, njegovu čistu porodicu i njegove uzorite ashabe. Jedna od mudrosti koja je izuzetno bitna u vrlo uzburkanom životu našeg današnjeg svijeta jest mudrost o načinu našeg odnosa s neprijateljem. U svakom slučaju, u svijetu u kojem živimo, imamo i prijatelje i neprijatelje. S prijateljima se ponašamo na jedan način, a s neprijateljima na drugi način. Hazreti Ali želi da nam kaže na koji način da se ponašamo prema neprijatelju. On kaže, kad budeš moćan nad neprijateljem svojim, neka opraštanje njemu bude za hvalnost, za nadmoć nad njim. Ova rečenica veoma je bitna. Znači, kada nadvladaš svoga neprijatelja, kako na bojnom polju, tako i u političkom natjecanju, ekonomskom i naučnom natjecanju, u bilo čemu da ostvariš pobjedu i dominaciju, ne započinji s prijekorom, nego se prema njemu odnosi s oprostom kako bi zahvalio za svoju nadmoć i snagu. Azreti Ali u stvari kaže, samim time što si mu oprostio, to je zahvala Bogu uzvišenom zato što te učinio pobjednikom, jer je i on mogao biti pobjednik. Zato imamo u hadisu. Svaka stvar ima svoj zekat. Ako vam je Bog dao lijep izgled, ne trošite ga na grijeh. Dajte zekat za to, a to je čednost. Jusuf a.s. imao je lijep lik, ali je pokazao čednost. I do kraja svijeta on će biti Boži dokaz, bit će moralna lekcija za nas i primjer vjerničkog života za nas. Ako vam Bog dadne neko znanje, prenesite ga i drugima i stavite im ga na raspolaganje. Ne budite škrtica i ne govorite da je to samo za vas. Šta ćete učiniti s njim? Umrijećeš i bit će zakopano s tobom. To znanje nekada je moralna nauka, nekada su vjerske nauke, nekada filozofske nauke, a nekada izumi, i ako vi to znanje ostavite samo za sebe i zabranite njegovo širenje, to nije u redu. Uzvišeni Bog ti je stavio to znanje i ta otkrića na raspolaganje, pa dozvoli da se i drugi koriste. Zekat na moć je opraštanje. Užitak koji postoji u opraštanju nikada ne postoji u osveti. Zašto? Zato što su prvo tragovi oprosta trajni, kada od nekog imate potraživanje, naljutite se, ali oprostite. Taj užitak zauvijek ostaje za vas i bit ćete zahvalni što se niste osvijetili. To je jedno. Drugo, Božije zadovoljstvo je u opraštanju. Budite milostivi da bi se vama pokazala milost. Treće, oprost je rezultat razuma i plemenitosti duše. Razuman čovjek oprašta. Svaka stvar slična je onome iz čega je proistekla. Oprost je dijete razuma i rezultat je plemenitosti i veličine duše. Zato je trajan. Hazreti Jusuf, selam bio je 40 godina odvojen od oca, porodice i životnog okruženja i podnio je sve one probleme i teškoće. I onog dana kada su mu se na prijestolju moći ponizno obratila njegova braća, riječima Ti si Jusuf, ti si onaj naš brat koga smo bacili u bunar, ti si naš brat koga smo i sada optužili za krađu. Šta je rekao Jusuf? Ja vas sada neću koriti, reče. Allah će vam oprostiti od milostivih, on je najmilostiviji. Znači, ne budite tužni i zabrinuti. Ne osuđujte sebe, Bog će vam oprostiti. Ali šta je s osvetom? od čega potječe osveta. Osveta je rezultat srđbe. Produkt je strasti, a produkt srđbe i strasti je, kao i oni sami, vatra. Drugo, u osveti nema Božijeg zadovoljstva. Treće, nije trajna. Vi se danas osvetite, svijet nastavlja da se kreće i onaj kome ste se osvetili postane dominantan i osveti se vama. Prema tome, Hazreti Ali kaže, Pazite da vaš odnos s neprijateljem ne bude takav da mu prekinete korijen. Ako ostvariš pobjedu, imaj na umu da se svijet okreće. Danas ste vi dolje, a sutra je on. Zato imam Husein u jednoj rečenici kaže Bože moj, određenja tvoga stvorenoga poretka i tvoj božanski sunet takvi su da ni jedan vlasnik moći bogatstva i dostojanstva, ne može biti siguran u svoj imetak i ni jedan siromah, niti onaj koji je u potrebi, mogu ostati bez nade. Svakoga trenutka je moguće da tvoja odredba učini da se okrene točak ovog tvoga svijeta i da onaj koji je bio gore bude dolje. I moguće je da bude i tako da onaj koji je bio dolje dođe gore. Prema tome, povjerenje i pouzdanje u imetak i razočarenje zbog neimaštine dokaz su nepostojanja razumijevanja. Zato Imam Ali ukazuje na ovo. I neprijatelj ne mora biti na ratnom bojištu. Nekada suprostavljenost postoji u okrilju porodice. Nekada s ocem, nekada s majkom, nekada s bratom, nekada s rođacima, nekada je političko natjecanje u jednoj zemlji ili gradu. Prema tome, ova riječ, neprijatelj, ima opće značenje i obuhvata sve. Zato kaže da nastojite da vam život bude zasnovan na oprostu, praštanju i zanemarivanju. Veselamu alaikum, ve rahmetullahi, ve brekatuhu.